Mi smo već spomenuli ime Gošića u našem govoru u Varivodama. Ali kao i svake godine i danas smo odlučili da dođemo ovdje i da budemo uz Borke i uz Ležajića u čiji spomen se okupljamo i u čiji spomen ćemo se okupljati sve dok nas bude. Ne znam da li smo ikada imali vremena dolazeći ovamo, najprije tamo kod one avlije i kod kapije i krsta drvenoga, u svojoj glavi zamisliti kako je to moralo izgledati. Kakav je to bio trenutak u kojima su ljudi koji su upali u ovo selo toliko vremena nakon rata naoružani dugim cijevima vatrenog oružja odlučili da smaknu ovdje navedene Borke i Ležajića. Ništa drugo vjerojatno osim mržnje. Ništa drugo vjerojatno osim toga da su se rukovodili geslom jao poraženima. Jer u našim rukama je pravda sveukupna. Jer mi možemo činiti sve, pa i ono što je najnezamislivije i što je najgore i u neskladu i u suprotnosti sa svim zakonima koje mi kao ljudi znamo i za koje smo podučavani od malih nogu, bilo od roditelja, bilo od učitelja, bilo od svećenika, bilo od svoje okoline i državnika. Čovjek se može samo zapitati gdje je u tom trenutku bila poruka koju su ljudi dobili od roditelja, od učitelja, od svećenika, od državnika. Očito je nije bilo. Očito je bila dominantna poruka koju je neko poslao ili je neko shvatio da ju je neko poslao. Jao poraženima, kad mi pobjednici dođemo tamo gdje ste vi. A kako je bilo onima koji su pobjednici smatrali poraženima? Ovu mahom starčad teško je zamisliti. Teško je zamisliti jesu li imali vremena da kažu ne, da izgovore zašto, ili da im kažu u ime kojeg Boga i koje pravde to činite. Ne znamo i nećemo znati. Ali jedno sigurno znamo. Ili možemo pretpostaviti da je i na jednoj i na drugoj strani u jednom trenutku vladala pustoš. A ne duhovnost. Danas, na ovom mjestu,
nakon svega što smo izgovorili u Varivodama. Možemo postaviti pitanje. Nije li nakon ovakvih zločina opravdano pitati ne bi li trebalo biti jao pobjednicima? Ovakvim i sa ovakvim pohodom i sa ovakvim tragovima i sa ovakvim odnosom prema ljudima kao što su ovi mještani Gošića. Jao onima koji sebe smatraju pobjednicima, a da pritome ne ostavljaju prostora u svojoj riječi, u svojoj duši, u svojim porukama za ljude kao što su borci ovdašnji iz Gošića ili Berići iz Varivoda i brojni drugi za koje su mi ljudi sada govorili da ih spomenuo nisam u Varivodama, kao što su iz Kaknja, kao što su iz drugih mjesta Kninske okolice. Kažem, ne znamo kako je bilo. Aneta mi je rekla da ne govorim dugo, a i moje grlo mi govori da ne govorim previše. Ali reći ću još nešto. Mi Dalmatinci, a ja jesam jedan od tih koji to mogu reći, znamo što je ovo drvo. Košćel. Dakle, znamo što je kostelić. I znamo koja je blagodat njegovoga hlada u ljetnim žegama. I znamo da u ovom škrtom kraju, u koji je svaki dan bio borba, da ono što se posije i posadi iznikne, oplodi se i da se može ubrati. Da je svaki dan bio borba da blago koje posjeduju obitelji može biti sačuvano od zvijeri i da se može uzgojiti do toga da se može podići djecu i školovati ih. I nije bilo previše blagodatnih trenutaka osim dnevne muke za život. Ali jedan od takvih blagodatnih trenutaka su znala biti dugi ljetni dani kad su se ljudi okupljali u hladu Kostelića. Oni koji su odlučili uzeti živote Bercima i Ležajiću, sigurno nisu ni znali kako će se njihova smrt slaviti i gdje će se slaviti. Slavit će se pod Kostelićem, pod mjestom najveće blagodati koji su u svojim tegobnim danima težaci Gošića i ovdašnjih mjesta imali za svoga života i za svoga vijeka. I kad bi me neko pitao gdje bih ja htio da se ljudi okupe, onda je to jedno od ovakvih mjesta. Neka im je vječna slava i neka nikoga od nas ovdje ne obuzme nikakva obijest, nikakav gnjev, a još manje mržnja. Jer način na koji su ovi ljudi stradali to ne zaslužuje. Neka nas svako nosi svoj grijeh i živi s njim. Neka se svako zapita koliko je obijest, koliko je vjera u to da s porukom jao poraženima
čovjek može dočekati pravedan i čist životni kraj. Slava im još jednom.